Još nešto, svi znamo sunce je izvor života, međutim stvar je puno ozbiljnije od toga, jer osim što je izvor života, neki smatruju da bi sunce moglo biti lijek za sve bolesti, također i jedini potrebni izvor hrane, i to ne samo za biljke, nego i za nas ljude, kao što smo vi, ja i Zrinka Bertović. Tradicija legendi o besmrtnicima u Aziji je vrlo duga, a već se u prastarim kineskim tekstovima spominju mudraci, čiji je životni vijek bio i po nekoliko stotina godina. Uglavnom se to pripisivalo vrlo dugom zadržavanju daha i sličnim tehnikama koje pod imenom pranajama nalazimo i u Indiji. I danas neki vjeruju da se praotac taoizma još negdje krije živ u špiljama Altaja, a starost mu se mjeri tisućama godina. Ozbiljnije se fenomen fantastičnih starih ljudi počeo istraživati u 19. stoljeću, kada su britanske okupacijske vlasti u Indiji zabilježile postojanje jogija, koji su navodno imali više stotina godina. Dio tih ljudi je, kako se vjerovalo, poznavao jednu od najčuvanijih tajni svih vremena, solarnu jogu, odnosno način kako se fizičko tijelo može pomladiti izravnim upijanjem sunčeve energije preko očiju. Sredinom prošlog stoljeća stanoviti je Swami Vishuddhananda pred skupom znanstvenika oživio mrtvog vrapca, tako da je osobitom lećom u njegovo oko usmjerio sunčevu zraku. Iako je vrabac živio samo 1 sat, gotovo da nema zapadnog autora koji se ne poziva na ovaj fenomen kada je u pitanju tajna solarne joge. Razvijena je teorija o tome da je moguće živjeti samo od sunčeve energije, zato što je razlika u strukturi klorofila iz biljaka i hemoglobina iz ljudske krvi neznatna. One koji su ovladali moćima manipulacije sunčevom svjetlošću nazvali su onima koji se hrane Božjom manom. Vjerojatno bi sve ostalo na legendi da zapadnom hemisferom prije 3 godine nije odjeknula senzacionalna vijest. Hira Ratan Manek, 67-godišnji inženjer mehanike s juga Indije, već 7 godina živi od šalice vode dnevno i sunčeve energije. Naime, i sama medicina tvrdi da čovjek koristi samo 6 do 7% mozga. A Manek je zaključio kako bi se pri korištenju punog kapaciteta mozga izvukle sve čovjekove urođene sposobnosti. Tako je on uz sunčevu energiju i mantru Gayatri otkrio način aktiviranja svog mozga. The essence of Gayatri mantra is Prema mantri Gayatri moramo prihvatiti, prigrliti sunčeve zrake u ovo fizičko tijelo. the sun's rays into this physical body. Allow it to get its Moramo flow. dopustiti da se natalože. And as it Kako increases, se povećava količina sunčeve energije, tijelo postaje spremište sunčeve energije. the place where these rays are stored. And once Kad se tijelo napuni sunčevom energijom, ljudski mozak se rasvijetli i aktivira. your human brain gets illuminated, means it activates by itself. And you achieve Tada postajete nadčovjek, superiorno biće. superb results. You become a super being. A da bi svatko od nas postao super čovjekom, potrebno je jedan dan odlučiti stati bos na zemlju, te provesti do 10 sekundi gledajući u sunce. Svaki idući dan, period upijanja solarne energije potrebno je produžiti za 10 sekundi i izdržati u tome. When you cross sun gazing, Kad nakon otprilike 6 mjeseci dosegnete 20 minuta gledanja u sunce, sve vaše fizičke bolesti su pod kontrolom i nestaju. then all your physical diseases get controlled and slowly they disappear. You are liberating yourself from physical diseases. How this takes place? All the internal Oslobođeni ste parts svih fizičkih oboljenja. Kako se to događa? Svi naši unutarnji organi, srce, pluća, jetra, bubrezi, ovise o duginim bojama u sunčevim everything is zrakama. dependent on one of the colors of the sun, that is one of the colors of the rainbow. There are 7 colors. Whenever pain arises in particular part of the body, Ako je neki unutarnji organ bolestan, razlog je nedostatak određene boje sunčevog spektra. Kad tijelo primi tu boju, bol nestane. if that particular color is supplemented there, pain goes away. Ali ne samo bol. Now as you proceed,
When you cross about 7.5 months, Kako nastavljamo, nakon otprilike 7,5 mjeseci glad popušta. Više ne postite, ne odričete se hrane. going down. You are not fasting. You are not giving up food when you start sun gazing. You can continue Možete nastaviti obavljati svoje dnevne obveze bez ograničenja. without any restrictions. Only thing you have to add only the sun gazing, Morate samo nastaviti gledati u sunce, to će vam pomoći. and that will help you. Podsjećalo bi to na novinarsku patku da ne postoji dokument koji je potpisalo čak 6 endokrinologa, a iz kojeg je očito da je Manek svoju sposobnost demonstrirao pred liječničkim stručnim timom i to u razdoblju od čak 211 dana. Mašto su posebice zapalile priče koje su procurile iz svemirske agencije NASA. Eksperti žele istraživati Manekov fenomen, ne bi li iskoristili njegove mogućnosti preživljavanja za buduće svemirske letove. Stvari su dovedene do usijanja kada je nizozemski tim liječnika 30 dana ispitivao Prahlada Džanija, asketa iz savezne države Maharaštre, koji je u izolaciju stavljen bez hrane i vode. Ipak nisu svi solarni jogi podvrgavani tako rigoroznim znanstvenim testovima. Najpoznatiji od njih svakako je lutajući svetac Sanjogi Umašankara, čovjek koji se bez problema kreće himalajskim vrhovima, pješice, polugol, čak i kada se radi o temperaturama od -20 Celzijevih stupnjeva. Iako satima gleda u sunce i iz njega, kako kaže, crpi energiju, liječnici su ustanovili zapanjujuću činjenicu. Njegove su oči sasvim zdrave. Mnogi liječnici savjetuju da ne gledate u sunce bez zaštite. Ključ je u našoj vjeri. Možemo gledati u sunce bez opasnosti i uživati u njemu, bez treptanja. To možete vježbati, korak po korak. Oni koji Umašankaru poznaju tvrde da posjeduje nadnaravne moći u koje spada i inedija, višemjesečno potpuno gladovanje, bez ikakvih posljedica za organizam. Ova ipak nadasve opasna praksa samo za izabrane, jer može dovesti do sljepoće, premda jogi koji su upućeni u njezine tajne tvrde da ona krije ključ vječnog života. Eto, gospodine Plečko, ovo gledanje u sunce zahtijeva dodatno objašnjenje. O čemu se radi? Da, prvo moramo upozoriti vrlo ozbiljno ljude da se u to ne upuštaju. To zaista morate raditi isključivo pod nadzorom visoko kvalificiranog jogija kao što je recimo Umašankara ili Hira Ratan Manek. Prema tome šta se događa? Gledajte, teorija govori sljedeće. Ta sposobnost se zove inedija, to smo čuli da se čovjek gubi glad i neste gladi i tako dalje. Nakon 15 minuta gledanja bez treptanja u sunce, ko to može postići, gube se mentalni problemi i mentalne bolesti. Nakon 30 minuta gube se fizička oboljenja, problemi fizički i tako dalje. Postupak ide do 44. minute, tu je kraj. Sad radi čega? Radi toga se smatra da krv kompletna u organizmu prođe kroz našu retinu u očima u tom periodu i to je jedino mjesto gdje sunce dodiruje izravno korpuskule krvne. Znači, krvna zrnca direktno su izložena suncu jedino fizički u našim retinama, znači u očima. I tu dolazi do nabijanja od te pomoću energije koju su Egipćani zvali niter. I time ta krv ljudska dobiva jedno posebno svojstvo, karakteristiku i navodno prema njihovim tvrdnjama i prema istraživanjima koje je NASA provela sa Hiro Ratan Manekom, potpuno se na neki način nerazjašnjen, totalno izgubi apetit. I taj čovjek nije godinama jeo ništa, pije samo jednu šalicu vode dnevno. Ali velim, ponovno moram napomenuti, meni je dobro poznata ta praksa i znam da je jako opasno za oči i za ljude koji su neiskusni se u to upuštati bez strogog nadzora i vrlo, vrlo opreznog povećanja tog vremena. A što se tiče ovog da mu nije potrebna hrana, neki povezuju hemoglobin sa klorofilom, pa kažu ako biljke mogu kroz klorofil, možemo i mi kroz hemoglobin. Tajna je u tome da u evoluciji mi smo zajednički nastali biljke i ljudi od nečeg ishodišta istoga. Naime, u čemu klorofil ima istu strukturu kao hemoglobin, samo je atom u sredini, atom magnezija u klorofilu, a željeza u hemoglobinu. Ta velika sličnost potiče neke da misle da bismo transfer energije kakav vrši klorofil u biljci mi mogli pomoću hemoglobina, gledajući u sunce, izvršiti u našem organizmu. To je jedna teoretska postavka koja je dopadljiva. Međutim, daleko je dan kad ćemo neosporno sigurno dokazati. Ali moram napomenuti jedan stvar. Gledajte, tu vi imate na zapadu ljude, kršćanski jedan svetac, katolički, Nikolas von Flie.
On je mogao gledati u sunce satima i živio je isključivo te sunčeve energije, dokazano da je tjednima, danima, mjesecima nije ništa jeo, pio je samo vodu. Imate doktoricu Barbaru Moore koja je najavila da će živjeti 150 godina i na sličan način pomoću te inedije hodala oko pješice da nije jela mjesecima. Međutim, dogodila se tragedija, poginula na saobraćajnom udesu, pa nismo nikad mogli saznati da li bi to uspjelo, pošlo je za rukom. Vi imate u povijesti dosta takvih slučajeva ljudi koji su se hranili pomoću te sunčeve energije. Prema tome, ta solarna joga je jedan od najvećih misterija vjerojatno svih vremena, definitivno u području joge, istoka i tako dalje, to je najčuvanija tajna.